Ribarnica na gradskoj tržnici u upotrebi je od 1986. godine, a konačno je dobila priliku zasjati u novom ruhu. Ovim je preuređenjem usluga Poreč osigurala ugodniji boravak prodavačima i kupcima, stvorila dodatnu vrijednost objektu i doprinijela razvoju ribarske infrastrukture te razvoju kulture potrošnje ribe u Poreču. Više o samom projektu obnove reći će nam gospodin Luka Maleš, direktor gradske komunalne tvrtke Usluga koja je vodila projekt. Evo izvolite. Evo, zaista mi je drago da smo se okupili u ovako velikom broju. Zaista hvala vam puno na tome. Na početku dopustite mi da pozdravim ravnatelja Uprave za ribarstvo u Ministarstvu poljoprivrede, gospodina Antu Mišoru, načelnicu sektora za upravljanje EU fondovima u ribarstvu, gospođu Irenu Jahutku, kao i predstavnike lokalne akcijske grupe u ribarstvu Istarski škoj, gradonačelnika grada Poreča Lorisa Peršurića sa svojim suradnicima, načelnika općina, svoje suradnike i kolege, kao i novinare, a naravno i sve vas okupljene. Prekrasan je dan, topo je i sunčan dan, sezona nam je u punom jeku, turisti su stigli i evo smatram zaista da je ovo savršena prilika da danas otvorimo našu ribarnicu. Zahvalio bih svima koji su bili uključeni u ovaj projekt na svom trudu i na predanom radu. Posebno hvala gospodinu Milanu Lakoviću koji nam je dao jedan čvrsti temelj i ključne smjernice za realizaciju projekta. Naša ribarnica oduvijek je bila mjesto okupljanja i razgovora, dio naše tradicije i gastronomije i zato je posebno zadovoljstvo sada kada znamo da će ovako uređena, funkcionalna i moderna biti dio naše svakodnevnice i dio našeg života. Osobno mogu reći da ja kupujem ribu čitav svoj život u ovoj ribarnici. Moj otac je za nas kupovao ovdje ribu dok smo bili djeca, kao i njegov otac za njega. I zaista se evo nadam da će moja djeca nastaviti njegovati tu tradiciju. Godinama smo osluškivali želje i potrebe naših građana, korisnika ribarnice i prodavatelja. I upravo ova današnja ribarnica je rezultat svega toga. Kao što vidite iza mene, unutrašnjost je reorganizirana i opremljena novim uređajima poput ledomata koji će osigurati led za sve korisnike, ali isto tako i dugotrajnost svježine ribe. Isto su tu znači komore za skladištenje, komore za smrznuti asortiman, rashladni uređaj, spremnici, sterilizatori, a napravljeni su kao što vidite i novi putevi za izlaganje i za prodaju te iste ribe. Kada se razvijala ideja o obnovi ribarnice, vodili smo se željom da s jednim privlačnim projektom, brendiranjem i prepoznatljivim vizualnim identitetom privučemo nove korisnike, potičemo na veću konzumaciju ribe, stvorimo i turistički potencijal, normalno s obzirom na područje u kojem živimo, zapravo da održimo tradicijsku vrijednost ribarstva i kulturnog nasljeđa. Više smo puta isticali, ali ponavljam i ovim putem, a i kao što vidite ovdje je izloženo, da je projekt sufinancirao Europski fond za pomorstvo i ribarstvo, te je odlukom Ministarstva poljoprivrede Uprave za ribarstvo projektu dodijeljena potpora najveće vrijednosti od 1.700.000 kuna, pri čemu je doprinos EU sredstava u sufinanciranju iznosio 85%, a Republika Hrvatska sufinancirala je 250.000 kuna. Koristim ovu priliku da istaknem da mi je zaista velika čast i veliko zadovoljstvo biti na čelu jedne tvrtke čiji je primarni cilj povećanje kvalitete života naših sugrađana. Ribarnica je samo jedan u nizu od projekata na kojima trenutačno radimo. U budućnosti planiramo se baviti i cjelokupnom tržnicom, ali ako se slažete tu bi ostali malo tajanstveni, ne bi odmah otkrili sve karte i predstaviti ćemo projekt kada bude za to vrijeme. Evo, ne bi više puno dužio, hvala svima na svemu. Zamolila bi sada predsjednika Lagura, gospodina Roberta Momića, da nam se obrati. Dozvolite mi prije svega da vas pozdravim u ime lokalne akcijske grupe u ribarstvu Istarski škoj i svakako u svoje privatno ime. Šta kazati, evo danas smo ovdje, čuli smo samog direktora koji je iznos i koji su to iznosi financiranja za sam projekt, bismo rekli, obnove današnje ribarnice, nešto preko 200.000 kuna. Ja moram kazati da je Lagur Istarski škoj u ovom prethodnom razdoblju ukupno preko 16 milijuna kuna uloži, bismo rekli, u promociji, ne samo u povećanju potrošnje ribe, nego u pojačanju kulturne baštine i tradicije ribarstva na ovom području, na području, bismo rekli, nekadašnje općine
grada Poreča, ali danas isto tako, evo, danas je cijeli dan, bismo rekli, u razgled gdje ćemo vidjeti i iznose koji prelaze od iznosa od 50 milijuna kuna koje je ovo Ministarstvo poljoprivrede pomoglo, bismo rekli, na neki način i sufinanciralo sve ostale projekte. Jedan od tih projekta je netom otvorena ribarska luka u Vrsaru. Znamo da je veliko ulaganje je i izgradnja nove ribarske infrastrukture u Santanarini, znači ukupno preko 50 milijuna projekata ćemo danas obići i predstaviti, bismo rekli, na neki način medijima. Šta je ono bitno za istaknuti za ove projekte ribarske obnova ribarnice u Poreču? Definitivno je vizualni identitet koji ste se već sami uvjerili, a vidjet ćete ga kad budete posjetili ribarnicu. I ono što je najbitnije za krajnje korisnike, što moramo naglasiti, da jednostavno je nužno, odnosno mora biti 60% ribe, znači u programu, odnosno u ponudi za krajnje korisnike. To je ono zbog čega je upravo i taj projekt dobio 100% financiranje i vjerujem će se tako i najmoprimci, odnosno da ćemo i mi kao Lagur Istarski Švoj provoditi kontrolu skupa sa komunalnim poduzećem koje je dobio ta sredstva. Evo, toliko od mene, hvala još jedan put i nadam se da ćemo se svi danas lijepo podružiti. Hvala svima. Evo, zahvaljujemo gospodinu Momiću i sada je vrijeme za jedan kratak glazbeni predah uz folklornu skupinu učenika iz osnovne škole Poreč pod vodstvom učiteljice Marije Selar, koji će nam izvesti balun. Izvolite. Pozdrav dragi slušatelji, nalazimo se na gradskoj tržnici u Poreču gdje je upravo otvorena nova ribarnica. Sa mnom je gradonačelnik grada Poreča Loris Peršurić. Loris, dobar dan. Evo, dobar dan vama i svim našim slušateljima. Kako vam se sviđa ova nova ribarnica? Pa gledajte, fenomenalno. Ja mogu slobodno reći da sam uzbuđen ja, ali i svi oni koji su ovdje danas, a koji su sudjelovali, ajmo reći, u cijelom tom projektu, jednostavno bude posebno uzbuđenje jedno veliko kad realizirate, kad dođete do cilja onog nečeg što prije više godina počnete doslovno sa slovom na papiru. I onako posebno nešto da smo ovo napravili jer dugo godina nam je bila već nekako intencija modernizirati cijelu tržnicu i to je i dalje. Evo, danas smo najavili i kod samog otvorenja, ovo je samo jedan dio, dakle uz naše obrtnike, privatnike koji su počeli si modernizirati i uljepšavati svoje prostore u našim prostorima na području tržnice. Mi smo evo sada danas otvorili ribarnicu, novu, obnovljenu, modernu, a intencija nam je modernizirati cijelu tržnicu da sama tržnica postane što atraktivnija svim našim građanima, ali i mnogobrojnim gostima koji dolaze u naš grad. Upravo ste odgovorili na moje iduće pitanje. Pa evo, samo je za pozvati sve naše građane i goste da dođu, da posjete našu gradsku ribarnicu. Zaista je moderna, privlačna i možda jedan detalj je za spomenuti obavezno. Kad smo mi prijavljivali ovaj veliki projekt i dobili sufinanciranje od strane ministarstva, od strane EU fondova, jedan od bitnih uvjeta bio je da barem 60% ili preko 60% bude riba sa našeg područja, sa naše mikrolokacije ovdje. Dakle, netko kad danas dođe tu, da li je gost ili naš građanin, naš Porečan, Porečanka, dakle, može biti siguran da je to friško, naše, domaće, evo, iz našega mora tu. Da li vi pripremate ribu i koliko često? Ja jedem ribu, ali pripremam manje. Također. Toliko za sad, čujemo se nakon glazbene pauze. Pozdrav dragi slušatelji, ponovo se uključujemo uživo sa gradske tržnice u Poreču. Sa mnom je Luka Maleš, direktor usluge Poreč. Dobar dan. Dobar dan svim slušateljima, lijepi pozdrav. Možete li nam reći nešto više o projektu, koliko je trajao, te nešto o sufinanciranju?
Evo, ovako, ja sam, kao što znate, započeo svoj mandat 1.4.2022. godine, tako da, evo, što mogu reći je da sam naslijedio sam projekt. Radovi su već do tada bili započeti, bili su u punom jeku. Rok je bio negdje 1.6. za dovršetak radova, malo se odužilo zbog, jednostavno zbog nabavke materijala i zbog nabavke osnovnih sredstava koji su bili planirani, jer nisu ih jednostavno mogli isporučiti radi cjelokupne situacije sa koronom i sa stanjem trenutno sa prijevoznicima. Najavili ste i nastavak renovacije tržnice, da li možemo saznati nešto više o tome ili barem kada ćemo znati više o tome? Evo, znači najavili smo i nastavak renovacije tržnice. Mi smo za sada u 2022. godini predvidjeli sredstva koja su predviđena za razvoj projektne dokumentacije i lagano to radimo na tome, ali to bi predstavili tek kada projekt bude gotov i kada sve finaliziramo, onda ćemo izaći javnost sa podacima. Moramo ostati malo tajanstveni, ne smijemo odmah servirati sve karte na stol, tako da čekajte u strpljenju. Dobro, rekli ste ranije da ste odrasli uz ribu i jedete ribu cijeli život. Da li ju pripremate i što biste savjetovali? Što se tu najbolje može naći kupiti? Tako je, evo, ja zaista mogu reći za sebe osobno da kupujem ovdje ribu čitav život. Kao što sam i rekao u uvodnom govoru, moj otac je za nas ovdje kupovao ribu, a i njegov otac za njega. I zaista se ja nadam da će i moja djeca nastaviti njegova tu tradiciju. Po pitanju ribe, ja zaista ne mogu reći šta ne volim. Meni je morska hrana mi je broj jedan i pokušavam jest sigurno 3-4 puta tjedno. Evo ga, zaista ne znam šta točno izdvojiti. Odlično, hvala vam puno Luka. Mi se čujemo nakon glazbene pauze. Hvala. Ponovo se uključujemo sa gradske tržnice u Poreču. Sa mnom je gospodin Robert Momić, predsjednik Ceha ribara i Lagura. Dobar dan. Evo, dobar dan vama i svim slušateljima. Evo jedno kratko pitanje samo, koji su to uvjeti koji moraju biti zadovoljeni da bi se ostvarilo sufinanciranje ovakvog projekta? Pa evo, kao što ste sami rekli, evo danas smo ovdje na novo obnovljenoj, bismo rekli, ribarnici, definitivno Lagur, lokalna akcijska grupa, vjerujem da već ljudi su čuli, bismo rekli, o lokalnoj akcijskoj grupi i ribarstvu, ona se proteže. Ova istarski šoj se proteže od Lipskog kanala do Tarske uvale. Danas ćemo sa predstavnicima ministarstva obići sve projekte koje su u zadnje vrijeme, bismo rekli, na neki način ovdje izrealizirani ili u fazi realizacije. Kao što ste rekli, evo, Lagur i istarski šoj je sufinancirao, bismo rekli, i financirao je izgradnju, odnosno obnovu ribarnice u Poreču sa preko 200.000 eura, nekih 1.650.000 kuna. Ono što je najznačajnije za krajnje korisnike, odnosno kupce, i kao što sam rekao samih proizvoda što će se ovdje prodavati, je da znaju da jednostavno komunalno poduzeće, bi im rekli, grada Poreča usluga je dobila ta sredstva u 100% iznosu, ali definitivno najmoprimci, znači zakupci, bi im rekli, prostora, prodajnog prostora unutar same ribarnice moraju imati minimalno 60% lokalne ribe i to je na taj način direktna pomoć samom ribaru, odnosno ne samo svježe ribe, nego i rakova i školjaka i ribljih prerađevina. Znači, ne može se desiti da ovdje dobite na neki način da bude prisutan proizvod iz drugog područja, osim iz tog područja koje pokriva Lagur istarski šoj. Danas, između ostalog, ćemo posjetiti i nedavno otvorenu Lamulu, koji njeguje kulturnu tradiciju ribarstva na ovim područjima. Moram i uvijek govorim da jednostavno ribarstvo i poljoprivreda je izgradilo svako priobalno mjesto, pa tako i naš voljeni Poreč. Definitivno to su bile dve primarne gospodarske grane od pamti vijeka i nakon toga definitivno ćemo sa ministarstvom posjetiti i bismo rekli veletržnicu koje moramo naći adekvatno rješenje i staviti je u funkciju bismo rekli ribarstva. Ribarsku zadrugu Istra posjetit ćemo, bismo rekli, evo, na području grada Poreča koje će koristiti i građani Porešnje. Definitivno je u obnovi, bismo rekli, takozvano popularno pazinsko odmaralište koje će se pretvoriti u neki edukacijski centar. Opet će to biti odmaralište normalno za naše voljene Pazinjane, ali definitivno će biti i edukacijski centar na koji će biti omogućeno posjet svim Porečankama i Porečanima. I najveći projekt, bismo rekli, što se tiče konkretno ribarstva na ovom području je nositelj je Lučka uprava Poreč, izgradnja ribarske luke Santa Marine, dobivena odluka od Ministarstva poljoprivrede preko 31 milijun kuna i vjerojatno obzirom na razdoblje u kojoj živimo, taj iznos će još narasti za koji milijun kuna, obzirom da smo svjedoci porasta svih sirovina, bismo rekli, na neki način.
i izgradnje ribarske kuće, obzirom isto tako u Santa Marini sa nekih ukupne vrijednosti od 5-6 milijuna kuna, a preko Lagura se sufinansira sa 2,5 milijuna kuna. Generalno moram kazati, kao što sam rekao u uvodnom govoru, preko Lagura Istarski šoj je u ovom programskom razvoju, bismo rekli, koje je iza nas, usklađeno bismo rekli, odnosno dodijeljeno 16,5 milijuna kuna projekata i sad pred nama stoji novo programsko razdoblje 2021-2027. Ukupna alokacija bismo rekli na državnoj razini je ostala maltene ista i vjerujemo da će se sigurno, gotovo sigurno smo uvjereni da će i svi dionici koji su bili u ovom programskom razdoblju javi se sa konkretnim projektima i hvale vrijednim projektima u budućem razdoblju. Hvala puno gospodinu Momiću. Nama preostaje samo pozvati vas sve na gradsku tržnicu Poreč da posjetite novu ribarnicu. Uslovi za rad su odlični, nema šta. Evo.